otvoreno, javno govori da je on stavio neke djelatnike na led i da sad to je nešto njega prijavlju. Gledajte, kad vi velite javno da ste vi neke djelatnike stavili na led, vi javno priznajete i on javno priznaje da mobira djelatnike gradske uprave. Ja odgovorno tvrdim da najlošiji djelatnik gradske uprave zna deset puta više o gradskoj upravi svim problemima u svim dijelovima nego što zna Bosilje. To odgovorno tvrdim. Znači on nikad nije rukovodio ničim, on nikad nije vodio ljude, a prema ovim ljudima koji su zaposleni tamo, se ponaša znači kao klasični ono mober. Znači, vi svi znate da je mobbing zabranjen i da su tu sankcije nevjerojatne. I ja ovom prilikom poručujem evo svojim bivšim kolegama iz gradske uprave, znači podneste tužbu ili kolektivnu ili pojedinačnu